Sina Uzunović je bivši oficir armije Bosne i Hercegovine. Ona je bila pomoćnik komandanta za pravne poslove. Ona je bila pripadnik stranke demokratske akcije. Kada takav čovjek sudi predsjedniku Republike Srpske i najuglednijoj ličnosti srpskog naroda, pa to ne izaziva samo posljedice u sudnici. To izaziva posljedice u društvenim odnosima, u komunikaciji među ovim narodima i u stabilnosti zemlje.